Nemojte mu ništa vjerovat. Ljudima gura Garmin satove u džepove tu po kvartu, tjera babe i djedove da trče, da mu skupljaju kilometre kako bi imao dobre brojke na Stravi. Pozdrav trkači i trkači, ja sam Domagoj, trkač rekreativac iz Zagreba, a danas ću pričati o žetvi kilometara, odnosno o sjajnom trkačkom tjednu iza mene. Vjerovatno svatko od vas koji živi trčanje onako, pa ajmo reći, punim srcem poput mene, želi u nekom trenutku svoje trkačke priče učiniti nešto posebno u tom divnom sportu, u trčanju. Najčešće je naravno to pokušaj pomicanja tih nekih naših granica na utrkama, ajmo reći od 5 km do kraljevskog maratona. Jednostavno želimo da neki dobar rezultat potvrdi one neke sate, dane, pa i mjesece dobrog i kvalitetnog treniranja. No, tko prati moj kanal redovito zna da kod mene stvarno nije sve u utrkama, da kroz samo treniranje znam sami sebi postavljati neke nove i zanimljive izazove i tako ponekad i kompenzirati neodlazak na neku utrku za koju sam se, ajmo reći, dugo pripremao, pa možda čak i mjesecima. A zagrebački maraton je stvarno bio dugo u mom planu, no otpao u zadnji čas. Kako i zašto? Pa o tome sam pričao u prethodnim vlogovima na ovom YouTube kanalu, pa danas o tome sigurno neću. Uglavnom, kad sam prije 7 dana unazad, ajmo reći u ponedjeljak, kad sam lagano trčkarao ujutro zagrebačkim Jarunom, pala mi je i onako neka ideja da bi mogao kroz trening nešto posebno učiniti u ovom tjednu, u tjednu zagrebačkog maratona, kad već neću biti na samoj utrci. Prva ideja je bila da jednostavno probam kroz treninge u 7 dana skupiti što više kilometara i tako jednostavno ovaj tjedan učiniti rekordnim po kilometraži. Ovog ljeta sam imao stvarno par jakih tjedana i rekordan mi je bio onaj sa 142 kilometra. I to sam znači učinio u tjedan dana, to jest u 6 dana trčanja, odnosno trčao sam 9 treninga u 6 dana i skupio sam tako 142 km. Postavio sam si cilj, znači probati nadmašiti ovaj tjedan tih 142 km, no znao sam da neću moći trčati, ajmo reći tako, 9-10 treninga, to jest neću moći imati one duple dane da trčim ujutro i navečer, pa je trebalo smisliti kako skupiti tako puno kilometra sa, ajmo reći, jednim treningom dnevno. I tako mi je na kraju pala ideja da bi mogao svaki dan otrčati polumaraton, odnosno polumaratonsku dužinu, 7 puta 21 kilometar, i tako bi na kraju tjedna imao na kontu kojih 147-148 kilometara i za mene bi to bio stvarno rekordni tjedan po broju kilometara u nogama. Tako je nekako priča počela od ponedjeljka, kada sam znači otrčao prvu tu polumaratonsku dužinu, lagano u tempu 5:52 i većinu vremena, to jest dok sam trčao, sam proveo u zoni broj 1, znači u prvoj zoni pulsa, znači trčao sam lagano, tako da mi je i puls bio jako nisko. Ja više manje sve treninge baziram prema mom pulsu, a ne prema stvarnom tempu u kojem trčim. Tako znači da sam taj ponedjeljak trčao 84% vremena u zoni 1 i možda kojih 12-13% vremena sam trčao u zoni broj 2, a ova neka razlika ako zbrojimo 84 plus 13 je 97, oni 3% je biti zona 0,
toliko mi je nisko bio puls da jednostavno Garmin nije ni brojao te postotke. U utorak sam trčao nešto malo brže u tempu 5.42 i trčao sam 91% vremena u zoni broj 1 i samo 4% vremena u zoni broj 2. U srijedu jutro probudio sam se, stvarno sam bio jako umoran i valjda prva neka pomisao mi je bila, joj, još me čeka 5 dana trčanja, to jest tih 5 polumaratonskih dužina i već sam sad toliko umoran, ko će sad izdržati još tih 5 dana. I brzo sam shvatio da je razlog tog umora zato što sam ja zapravo trčao i 4 dana u prethodnom tjednu bez prestanka. Znači trčao sam četvrtak, petak, subotu, nedjelju i onda sam počeo s tim polumaratonskim dužinama odmah dalje, ponedjeljak, utorak, tako da sam već u tu srijedu imao iza sebe 6 dana trčanja u komadu. A ja kad, na primjer, imam neko pravilo da inače trčim najviše 6 dana u komadu, kad dođe onaj neki 7. dan, onda uzimam obavezno pauzu da se tijelo malo odmori, obnovi, no ovaj put to nije dolazilo u obzir ako sam htio stvarno da taj neki rekordni tjedan uspije, ta neka priča uspije u tom tjednu baš kad se dešava taj zagrebački maraton za kojeg sam se dugo spremao, na kraju nisam otišao, pa kad sam se već dugo spremao da vidim kakva mi je općenito sprema, koliko mogu podnijeti te neke fizičke napore uz znači treniranje i naravno taj privatan život koji svi mi trkači imamo kad naravno ne treniramo. Još bi samo nadodao da ta 4 dana koja sam trčao prošli tjedan, koji su se nastavili na trčanje u ovom tjednu, nisu bila čak ni lagana trčanja, jer četvrtak sam radio Cooperov test, ako ne znate šta je to, imate vlog na kanalu o tome i znači tamo sam baš morao onako povući u treningu. U petak sam trčao 13 km malo lakših, jer mi je u subotu čekala dužina nešto malo manje od 24 km, gdje sam svaki 3 km trčao u polumaratonskom tempu onako do daske i u nedjelju sam još trčao 12 km i onda se nastavio taj polumaratonski tjedan 7 puta 21. Uglavnom, u srijedu, koliko god mi je bilo jutro teško, izašao sam van i odradio sam taj neki trening. Faktički isti je bio tempo kao i utorak, 5.42 je bio tempo i trčao sam u toj mojoj zoni 1 pulsa 91% vremena i to je to, nisam bio uopće u drugoj zoni, ovih 9% je zona 0, znači moji otkucaji srca su bili preniski da bi ih Garmin uopće zabilježio. U četvrtak, na moje oduševljenje, probudio sam se jutro nekako svjež i poletan, iako je vani pljuštala kiša. Otišao sam na zagrebački Tujarun i vani sam sreo samo jednog trkača prvi sat i pol dok sam trčao, nigdje nije bilo ni žive duše i ja sam fino trčao po toj kišici, puno brže nego ponedjeljak, utorak i srijedu. Odradio sam znači tu polumaratonsku dužinu u tempu 5.25, 86% vremena u zoni 1 i 10% vremena u zoni 2. Petak je bio identičan kao i četvrtak. Tempo je bio stvarno sličan, 5.24, znači malo brži nego prva 3 dana i isto su zone su mi faktički stalno više manje isto, opet sam bio u zoni 1 87%, u zoni 2 11% i došao je vikend. I sad kad je došao vikend, malo mi se promijenila onako priča u glavi, rekao sam, a zašto ne bi na tu polumaratonsku dužinu probao nadodati još par kilometara, naravno ako ću biti u stanju, tako da kad sam otišao u subotu trčat, nisam trčao 21 km, nego sam trčao, mislim malo više od 25 km, 25,5 u tempu 5.28, mislim da je zona 1 bila 68%, a zona 2 oko 30% vremena i na kraju je došla nedjelja. I za nedjelju sam rekao, idem sad za kraj napraviti nešto onako još malo posebnije i tako da sam nedjelju odlučio trčati 30 km u najbržem tempu od svih ovih dana koje sam trčao. U tempu 5.20 sam odradio tih 30 km i isto je većina trčanja bilo u prvoj zoni. Mislim da mi je
puls općenito bio negdje oko 125. I na kraju kada se sve zbroji, račun ispada ovakav. U tjedan dana, odnosno u 7 dana trčanja od ponedjeljka do nedjelje, u 7 tih treninga sam skupio 100 milja, odnosno 161 km. Trčao sam 14 sati i 52 minute i tako stvarno dobrano popravio taj neki tjedan rekordnog trčanja i skupljanja te neke rekordne kilometraže u jednom tjednu. A i što se tiče tih sati, ja mislim da sam do sad najviše trčao nije 12,5 sati u jednom tjednu, tako da sam i to malo digao za 2-3 sata prema gore. Većinu vremena sam proveo u zoni 1, znači onako lagano sam trčao, nešto sam malo bio u zoni 2, a zonu 3 sam tek okrznuo, gotovo da nisam ni bio u toj zoni. Jednostavno nisam htio trčati brže jer nije bio cilj skupljati brze kilometre, nek općenito buildat tu neku staminu, onako nakupljati kilometre i jačat. No, kad pogledam na kraju na tih 161 km i to vrijeme koje sam proveo na nogama, kad se to izračuna, neki taj prosječni pace ispada 5 minuta i 32 sekunde po kilometru, što uopće nije loš pace kad se na kraju sve zbroji. No, ako uključim i ona 4 treninga u prošlom tjednu, znači četvrtak, petak, subota, nedjelja, pa sam nastavio trčati opet od ponedjeljka do nedjelje, zapravo imam 11 dana trčanja u komadu i skupio sam malo više od 220 km u tih 11 dana i znači ispada gotovo polumaraton po danu. I opet kad bi gledao taj neki pace u tih 11 dana i 220 km mi ispada oko 5:30, tako da sam stvarno onako lagano trčao, a opet nisam toliko sporo trčao i opet sam imao snage drugi dan otići van i izdržati to sve. A još mi ovaj tjedan bio baš malo izeznat jer su me opet sinusi stegli i stalno se gutam sa svime i svačim, i tako da mi je to bio baš izazovnih tjedan ili tih 11 dana u nizu. Tako se ja zabavljam trenirajući već godinama, stvarajući sam sebi nove izazove. I ne trčim kao mnogi novopečeni onako trkači odmah onako počnu trčati, nakon 2-3 mjeseca odmah krenu na utrke na 5 km, pa im to već dojadi nakon mjesec dana, pa odmah na 10 km, pa polumaraton, pa maraton, pa ultramaraton. Bez obzira kako im je vrijeme, kakav im je pace na kraju, važno je da oni mogu što prije se pohvaliti svojim kolegama, joj ja sam maratonac ili ultramaratonac. Jednostavno ja nisam nikad bio takav, meni je dugo trebalo da odem uopće na prvi polumaraton, uvijek mi je bio bitan rezultat i kad želim izaći na neku utrku želim da stvarno onda i to bude dobar rezultat. Ako nisam u stanju se pripremiti dobro za utrku, onda ću se jednostavno dobro zabavljati na treninzima kao što sam se zabavljao protekli tjedan, u biti tih 11 dana u nizu. Sljedeći vlogovi koji će biti ovdje na YouTube kanalu mogu najaviti, pričat ću o zonama pulsa, kako ja treniram prema pulsu, o zamkama sporog trčanja i o prokletstvu karbonskih jurilica. Sad kad će biti koji vlog ne znam, vjerojatno ću prvi napraviti ovaj o prokletstvu karbonskih jurilica. Nakon puno trčanja vjerovatno se planiram duže odmoriti. Ej ti, crta, bježi, ajde, bježi. Ma ljudi, nemojte mu ništa vjerovati, čovjek laže, ovisnik o trčanju. Evo, sad sam našao
vidite ovo, B6 nešto piše, magnezij, ma čovjek troši to, nemojte mu ništa vjerovati. Ljudima Gura Garmin satove u džepove tu po kvartu, tjera babe i djedove da trče, da mu skupljaju kilometre kako bi imao dobre brojke na Stravi. Nemojte mu ništa vjerovati, ništa. Gasim ovo, gasim, ajde, bok.